časni osobi. A sada sve ovi su njeni. Pobjede našeg pomaka, spas naših vrtova I budućnost mog lica. Ne želim izgledati kao dolice neprijatelja I nositi lice zgužbene od straha I panike. One su navikle na nesreću. I zato s osmijehom zalijevam vrt. Pazim na svaku kap. I treba racionalizirati potrošnju. Hunteri nam još uvijek dobro dođu dok izbacimo pjesak što nanosima se trpava stavno. Na sve će biti u redu dokle god proizvodimo pustinju. Ponavljamo to I ugušenim stavljima. Sve će biti u redu.